Cikloturisti ne poznaju granice, ali na kilometrima biciklističkih staza traže kvalitetniju turističku ponudu. Kako i što se u Hrvatskoj radi za razvoj turizma na dva kotača, razgovaralo se na četvrtim danima cikloturizma u Slunju. U prošlosti često nazivani smetalima u prometu, turisti na biciklima danas su rado viđeni gosti. Za promjenu mišljenja dijelom je zaslužno i više od 34 milijuna kuna uloženih u posljednjih 5 godina upravo u razvoj cikloturizma. Imamo nekoliko brendiranih cikloturističkih ruta, rute koje prolaze Hrvatskom, što je izuzetno važno, spajaju nas i sa susjednim državama, dakle sa Slovenijom, Austrijom, Mađarskom, prolaze kroz čitavu Hrvatsku. Ja sam sad stavila naglasak na razvoj cikloturizma na kontinentu, jer je to ministarstvo proteklih nekoliko godina i poticalo, ali isto tako potiče se i razvoj cikloturističkih ruta i u ostalim dijelovima Hrvatske i u Primorskoj Hrvatskoj. U kontinentalnoj Hrvatskoj posebno se posljednjih godina ulagalo u biciklističke rute. Turistima koji uglavnom putuju samo s ruksakom ne treba puno. Ono što je bitnije je da su spremni mogućnosti oprez bicikle negdje, da ima postoji mogućnost gdje ćete sigurno skladištiti bicikle, negdje da se čovjek ne osjeća neugodno zato jer je sad nakon 50-60 kilometra puta došao u možda ne nužno najčišće odjeći, znači da ima mogućnost da se ipak osjeća kao doma i da se to može obaviti. Ono što čini razliku je ponuda. Naši turisti, bez obzira da li su cikloturisti ili da li dolaze zbog kulture, da li dolaze zbog gastronomije, ne poznaju granice. I mi smo Hrvatska jedna destinacija. Dakle, i cikloturistu kao i ostalom turistu je svejedno da li je on prešao iz Varaždinske županije u Međimursku, iz Istarske u Primorsko-goransku, dakle oni ne prepoznaju granice, oni traže kvalitetan proizvod. I upravo je to ono na čemu mi radimo. Dakle, podižemo kvalitetu i cikloturističkih ruta, ali dakle ne samo one osnovne infrastrukture, kao što sam spomenula, nego i ostale ponude vezane uz biciklističke rute. U Karlovačkoj županiji je oko 2200 km biciklističkih ruta. Mi brojimo dvije državne biciklističke glavne rute, tu je još 63 lokalne, imamo 4 županijske, tako da govorimo ukupno preko 2000 km cikloturističkih staza, odnosno puteva i ruta koje cikloturisti mogu konzumirati. One su raznolike, imamo one lakše koje savladavaju i do 25 metara nadmorske visine, međutim one neke zahtjevnije i gotovo do 600. Do sad je postavljeno preko 1500 znakova gdje su trasirane na temelju izrađenih prometnih elaborata cikloturističke staze. Postavljeno je nekoliko desetaka servisnih stanica, tu su također i ciljena odmorišta za cikloturiste. Zadnjih godina, protekle godine smo odradili desetak info ploča koje interpretiraju postojeće staze i to su sve nekakvi preduvjeti da se stvaraju proizvodi sa dodanom vrijednošću i evo sad zadnjih mjeseci bilježimo nove cikloturističke proizvode koje spajaju eno gastronomiju i sam cikloturizam i to je ta već sad faza gdje možemo ponuditi konkretne turističke proizvode cikloturistima. Najrazvijenije biciklističke rute u Hrvatskoj su na sjeveru zemlje, u Varaždinskoj, Međimurskoj i dijelu Krapinsko-Zagorske županije. Nudimo staze kojima se mogu koristiti zapravo i oni ozbiljni biciklisti koji evo uživaju vožnju 100 km po ravnom, po kalniku, dakle po brdima, ili one koji vole evo male gradske rute 10 km uz prekrasnu rijeku Bednju, jezera, Dravu, sve to blizu i mislimo da je to zapravo jedan važan dio turističke ponude. Mjesta za razvoj cikloturizma u Hrvatskoj ima još, jer od oko 50.000 km cikloturističkih ruta tek je manji dio u funkciji. Broj kilometara nije kvalitet cikloturističke staze. Šta želim s time reći? Da ako nema suporta, ako nema konzumacije nečega na tim stazama, nego de facto imate tisuće i tisuće kilometara koje morate vrtiti, koje morate održavati, koje se ne ulažu u promociju itd., često to bude veći problem.